što ste odvojili vremena da skupa pokušamo razumjeti važne filozofske i životne poante i da pokušamo naš život prilagoditi tim principima i poantama. Tako da naš vlastiti život zapravo dobije jednu puno višu, smisleniju dimenziju. Ako osoba ima duhovno znanje, ako pravilno razumije svijet u kojem se nalazi, jako je teško biti stvarno depresivan. Ako pravilno razumijemo, onda razumijemo. Čim razumijemo nešto, lakše je to podnositi. Ako razumijemo zašto moramo podnositi bol u zubu, na primjer zubar nam gura nešto, i onda znamo, aha, on to sad čisti, i kad to čisti, sve će biti ok. Znači, razumijemo zašto me boli, i onda možemo podnositi. Nije lako, ali podnosimo. Kad ne znamo zašto patimo, onda ne možemo podnositi jako dugo. Onda se rušimo jako brzo. Vidimo da neki ljudi svoje životne probleme jako teško podnose. Lome se pod problemima koje mi, onako izvana kad gledamo, pa joj, meni je isto tako bilo još gore. Tebi je dijete bolesno, meni je dijete umrlo. Neki se ljudi ne mogu nositi sa normalnim životnim situacijama. Na primjer, odbacivanje. Jer svako svakog treba prihvatiti za sve. Zamislite taj svijet. Pedofile bi onda bili najsretniji. Ne, normalno da te ljudi ne prihvate. No? Možda mi se sviđa neka žena, ja joj priđem, ona kaže ne hvala. Ili imam drugog, ili ti mi se ne sviđaš, ili nisam za vezu, ili ja bi nešto drugo. I sad ja idem sebi žile rezati. Ili idem se opiti, ubiti se i slične stvari. To je dokaz da ne razumijemo pravu prirodu ovog svijeta. To je dokaz da nemamo blage veze gdje živimo, ko smo i što je to što se nama događa upravo sada. I zbog toga što ne znamo ništa, ono što znamo, što mislimo da znamo, smatramo kao sve u svemu. Nema, ako Dinamo izgubi, ja se skačem sa mosta. Ako me žena ostavi, ako me muž ostavi, ako mi dijete umre, ako mi daje otkaz na poslu, ako ne dobijem 10 lajkova danas na Facebooku, i tako dalje, i tako dalje. Nedostatak znanja sužuje svjesnost. Što to znači? Jednostavno sužuje našu percepciju, ne vidimo dovoljno široko. Zašto ne vidimo? Jer ne znamo da postoji. Čak i ako znamo da postoji, ali ne vidimo gdje, mi ćemo se koncentrirati na ono gdje vidimo. No. Kad imamo u mrklom mraku, imamo onu malu neku žaruljicu ili sad na mobitelu ili prije, znate li, na onim satovima smo znali stiskati, onda ono, brzo, brzo, dok nije nestalo da vidim gdje sam. Ne koncentriramo se na ono što ne vidimo. Da nije upalimo svjetlo, onda gledamo u mrak, da vidimo hoće li uspjeti nešto vidjeti u mraku. Ne koristimo to malo svjetla da vidimo šta ono osvjetljava. Ono što ljudi znaju, na to se koncentriraju. Ovo drugo ne postoji. Nemaju nadu, pa dobro, ako mi ne uspije u braku, okušat ću se u politici, ako mi tu ne uspije, idem u Hare Krishna, ako mi ni tu ne uspije, u Jehovine svjedoke, ako mi ni tu ne uspije, onda ću, ne znam, rock and roll svirati ili... Zanimljivo je, sve te opcije postoje. Kako to da neka osoba, zato što te jedna žena napustila, ti ideš sebe uništati. Jel vidiš koliko žena ima? Jesi primijetio da u Rijeci ima više nego jedna žena? Tako da, bez obzira što su opcije tu, ako mi nemamo znanje o tome i ne razumijemo te opcije, mi padamo. Naša se svijest sužava i mi ćemo onda dati sav svoj novac uložiti u jedan loto listić. Nas govorimo o tome koliko smo stvarno slobodni, šta je zapravo sloboda. Više o tome možete pročitati u mojoj četvrtoj knjizi, Osnovni principi slobodne volje. A, to. Digni u zrak, ne se vidi za oko je zastava. Kada kažemo mi smo slobodna država, ja želim biti slobodan, dosta mi je ovoga, želim biti slobodan. Želim ovu vezanost, onu vezanost, želim biti slobodan. Ovo je slobodna država, mi imamo slobodu govora,
sad sam slobodan od, ne znam, braka ili od veze ili od djece. Djeca su mi narasla, sad sam slobodan. Jel? Žene to obično kažu, pošto su kao majke žestoko angažirane u obitelji. Onda kad djeca jednom ode, onda onako žena, sad su mi djeca otišla, sad sam slobodna. Gutati tablete i gledati seriju. Što stvarno znači slobodno? U Americi dok sam živio 10 godina, tamo su Amerikanci isto kao Hrvati su ponosni na svoj patriotizam. Dakle, this is a free country. Ovo je slobodna država. Znam sam ja onako bistar. Po mome balkanskom. Slobodna od čega? Niti jedan od njih mi nije mogao dati odgovor. Svi su ona... ako misliš od čega? Ako ti misliš od čega? Kaj, rekao si da je slobodna, jel? Slobodna od čega? Pa od komunizma. Zašto onda ne kažeš, ovo je država slobodna od komunizma, a ne slobodna? To je tako generalno pojam, jeste od svega slobodni? Pa imamo slobodu govora, jel? Da možeš baš reći što god hoćeš. Pa postoje neke stvari koje ne mogu... Ok, kako je to onda sloboda? Pa veća nego u tvojoj državi. To nije stvarno pravo. Sloboda, ljudi ne razumiju što znači. Sloboda. Kao da, na primjer... Sad meni Ranko kaže, ok, bit ćemo prijatelji, ali pod jednim uvjetom. Hoću istinu. Jel ti odmah jasno što to znači? Otkud ja znam što tebi znači istina? Istina u vezi čega? U vezi čega je istina? Ja? Hoću istinu. Koju istinu? Hoću istinu. Ali u vezi čega? Istinu. Pravu istinu. Ako to ne možemo definirati. Tako isto slobodu. Želim biti slobodan. Od čega? Od svega. Od života? Od disanja? Od svjesnosti? Pa ne. To, ok, onda očito treba biti to definirano. Svako ima neku drugu definiciju. Ovisi o našim ovisi o stupnju našeg robovanja. Mi ćemo slobodu doživljavati na različite načine. Neko će misliti da je slobodan kad mu skinu doslovno lanac sa vrata. To je prava sloboda. Neko će biti slobodan kad može trošiti novce koliko hoće. To je prava sloboda. Neko će biti slobodan kad može imati seks bilo kim. To je prava sloboda. Neko će misliti da kad može jesti bilo što, ili pušiti bilo što, ili piti bilo što, onda će reći slobodan. I ono što mi mislimo, slobodan od određenih specifičnih restrikcija. Jel? To je ono kako mi gledamo slobodu. Da bi uopće razgovarali o slobodi, moramo prvo biti neslobodni. Iz toga prava sloboda, ako govorimo o apsolutnom terminu, sloboda je stanje oslobođeno svih uvjetovanosti. Ima neku bolju definiciju, potpuniju? Stanje, znači generalno, stanje oslobođeno svih uvjetovanosti. To je sloboda. Uvjetovanosti, znači uvjetovanosti zakona prirode, zakona čovjeka, zakona Boga. Kako i ko je slobodan od svih uvjetovanosti? Ja sam slobodan šetat po cesti, ali ne i letjeti. Ne ide. Evo, mami si slobodan sam ja, ali ne mogu, uvjetovan sam tijelom koji ne može letjeti samo po sebi. On može jako dobro padnuti, stoga ja sam slobodan da padnem. Ali nisam slobodan da letim. Slobodan sam trčati, koliko je brzina najbržeg trčanja? Koliko otprilike trčimo na sat? 10 km na sat? Malo više, 15? Ne mislim šprint, nego ono, trčanje. Malo sporije nego bicikla, to je 10-15 km na sat. Ok, slobodan se trčati 20 km na sat. Ali nisam slobodan trčati 100 km na sat. Osim u Luksemburgu, tamo je dozvoljeno. Tamo možete, ili na autobanu u Njemačkoj, tamo možete trčati 200 na sat. Jel ne može, zato što autoput ti dozvoljava, ali tvoje tijelo ti ne dozvoljava. Tvoj um ti ne dozvoljava. Priroda oko tebe ti ne dozvoljava. Možemo na to računati da glava nikad neće proći kroz zid. Iz toga nisam slobodan provući glavu kroz zid. Država mi možda da. Ali Bog ne da.
ili priroda, kako god hoćemo. Stoga postoje određeni uvjet. Možeš izaći iz ove sobe pod uvjetom da izađeš kroz prozor ili kroz vrata. Ne možeš kroz šuko utikač. Ne mogu kroz žice gore neonke i slične stvari. To ne možeš. Zašto ne? Zašto mi oduzimaš tu slobodu? Jer su to zakoni prirode koji su nepristrani prema svima jednaki. To je fair. Zato postoje uvjetovanosti da bi više od dvoje ljudi živjelo fair. Da bi postojao balans između najmanje dvije osobe. Da smo mi u materijalnom svijetu kompletno sami. Samo jedna osoba. Onda bi sve bilo prilagođeno nama. Onda bi bili kompletno slobodni, da tako kažemo. Ne bi ni sa kim imali interakciju, stoga nema akcije i reakcije. Samo akcija. Nema odakle doći reakcija. Tako da bi mi sami u univerzumu bili doslovno Bog. I Bog ne bi imao razloga da nam oduzme tu poziciju. Evo, sam si tu, radi što hoćeš. Kao, na primjer, kada imamo braću i sestri, sada oni odu na ljetovanje negdje i mi sami smo sad ne dijelimo. Ne moramo s njima dijeliti sobu, onda će nam restati. Sad si sam. Samo još radi što hoćeš. Biti budan cijelu noć, ljeto je, praznici su, nemaš braća i sestra, onda mi onda. Yes, sloboda! Tako da nema nikoga, Bog ne bi imao nikakvih problema da nam radimo što hoće. U ovom mraku materijalne egzistencije. Ali ima nas, beskonačno. I stoga su naše uvjetovanosti beskonačne. Baš zato što postoje drugi ljudi. Inače bi vrlo lako mi pretvorili smisao svih tuđih života u svoj konzumerizam. Počeli bi proždirati druge ljude ovako ili ona. I zato je uvjetovanost tu. Možeš raditi ovo pod uvjetom, znači ono, da dobit ćeš pare sa svog računa, ali pričekaj u redu. Pod uvjetom da dođeš na red. I ako ima dvoje ljudi, na redu se brzo. Ako ih ima 100, onda će poprilično čekati. Mi u materijalni svijet je puno uvjetovanosti. Ne postoji niti jedna sfera materijalne egzistencije u kojoj nema nikakvih uvjeta. Uvjet znači ograničenje. Što je suprotno od slobode. Sloboda je jednostavno bez ikakvih ograničenja, bez ikakvih uvjeta, bezuvjetno. Bezuvjetna sloboda. Ako nije bezuvjetna, onda nije ni sloboda. Ok, slobodan si pod uvjetom da mi platiš. Ok, znači ako ti ne platim, nisam slobodan. Da. A onda moja sloboda ovisi od tebe, tvoje odluci. Znači ja nisam slobodan. Možemo onda reći da je rob slobodan. Ja sam slobodan od kredita ako mi banka oprosti. Jel nekad zna banka oprostiti? U nekih situacijama, ako si velika firma i dobro povezan. Ali može banka odlučiti, evo, gospođa je u teškoj situaciji, ima puno djece i sama je bolesna, može banka ako hoće odlučiti. Naravno, to se dogoditi najvjerojatnije u Hrvatskoj neće, ali zato što bi pokazali jako loš primjer, onda za drugi, ali to baš sačuva da tako nešto. I onda šta bi mislili, banka me pomilovala, sad sam slobodan od kredita. I sutra banka odluči, zapravo promijenili smo mišljenje nazad kredit i kamatna stopa malo veća, malo više. Eto ti tvoje slobode. Bilo kakva vrsta uvjetovanosti ili ovisnosti znači da nismo slobodni, a mi smo kompletno ovisni. Duša je ovisna, čak duhovno govoreći, duša je kompletno ovisna o Bogu. Duša je poput zrake sunce, izvire iz Boga i stoga izvire, znači zrake sunce izvire iz sunca, tako duša izvire iz Boga. I dogod ima Boga, ima i duše. Dogod ima sunca, ima i zrake. Stoga su te dvije, ta dva fenomena, zraka sunca i duša, su ovisne. Zraka može izgledati kao da je neovisna, jer putuje po cijelom prostoru. Šiba naprijed, ali kad bi se usred njenog putovanja, prije nego što se reflektira od nešto ili prije nego što je neka terraforma upije,
može izgledat kao da, hej, ja sam free, je? Ali u tom momentu, znači prije nek što se odbije od nečega, dok još u putovanju, da sunce nestane, nestane iz zraka. Momentalno, isto. To nije da će zraka onda još neko vrijeme ide. No, to je dokaz da koliko god je odvojena od sunca, koliko god je daleko sunca, ona je uvijek povezana s njim. Isto je duša, koliko god je udaljena od Boga, koliko god da smo potonuli ovaj materijalni svijet, koliko god da smo se poistovjetili, identificirali i vezali za ovaj materijalni svijet, mi smo još uvijek povezani s Bogom, čitavo vrijeme. Tako, religija bi trebala, duhovnost prava, prava religija, bi trebala samo probuditi tu povezanost. Ne je uspostaviti, kao ako ne daš donaciju našoj crkvi, mi ćemo Bogu reći da si ti zločest i da se ne povezuje s tobom. I onda Bog ono, a čuj, nisi platio, nisi platio, ne mogu ja protiv institucije, institucije. Da li Bog mari za religijske institucije ovog svijeta, što vam mislite? I najmanje. On nema veze zapravo sa duhovnošću. Institucije imaju veze sa praktičnim materijalnim stvarima koje mogu i ne moraju biti povezane s duhovnošću, ali one same po sebi nisu uopće spiritualne. I Bog ne preferira da kršćanstvo bude dominantno, da vede budu dominantne i tako dalje. Ono što ona religija koja bude pravilno slijedila njegov put, ona će biti dominantna. Zato je u nekim dijelovima kršćanstvo bilo dominantno neko vrijeme, u nekim dijelovima islam neko vrijeme. Se to stalno mijenja, kao što vidite. I pošto mi ne možemo postojati bez Boga, mi ne možemo nikad biti neovisni. Nikad, nikad, nikad. Naša je priroda da smo ovisni. Voljeti sebe znači prihvatiti svoju ovisnost. Kao integralni dio sebe. Dobro je za mene da sam ovisan, vidite, to je point. A mi volimo biti neovisni, tako. Ne želimo ovisiti ni o kome, ali uvijek o nekome ovisimo. Ono što mi želimo reći s tim, želimo što manje ljudi ovisiti. Zapravo bi bilo najbolje da ovisimo samo o jednoj osobi koja potpuno vjeruje. To je bilo super, jel? Da je tata guverner ili predsjednik, ili tako nešto. I onda ono, baš mi briga, imam tatić. On ima sve veze, on ima sve pare, on ima svo znanje, sve što god meni treba. Ja samo tata, ne moram se žicati ni sa kim na šalteru, inspektori, policajac, ništa, samo tata. Direktna veza i... Samo jedan broj telefona ima u imeniku. Tata. Tata, kuping. I tata koji ima veliko obilje i koji voli svoju djecu i koji ima kontrol nad svojom djecom, daće sve svoje djece. Naravno, kome drugom, koji stoji Bog, nas svih doživljava kao njegove proizvode. Tako, svoju djecu. Šta su djeca drugo nego naše proizvode? Ali tako, proizvodi naših tekućine i izlučevine. I kombinacije sa zakonima prirode, naravno. Naše tekućine izlučevine ne bi značile puno da nema tu stvarno potencijala za život u muškom i ženskom tijelu. Stoga on nas želi ovisnima ili slobodnima. Što roditelj želi za dijete? Da bude ovisno o njemu ili da bude slobodno od njega? Cijelo vrijeme. Dobro, kad kažem dijete, onda zamišljamo malo dijete. No. Nego dijete generalno. Kad uzmemo cijeli životni vijek našeg djeteta, da li mislimo ono, kad ima 3 godine, joj, nadam se da će ovakav biti i sa 30, ovisiti o meni, živjeti kod mene, sa 40 još bolje, pa kad ja budem imala 80, a on 60, on još uvijek je kraj mene, joj, super. Mislim, iako će majka htjeti da su djeca tu i tako dalje, ali čak i majka koga da je sentimentalna, osim ako nije bolesna u glavu, će htjeti da je dijete, da je tu negdje blizu, ali da ima svoje, da je neovisno ili tako, tako ljepše živjeti. No, ona je odrasla osoba, ono, ovisna o sebi, isto želi da i to i dijete bude. Zato ga skidamo sa pelena, zato mu mičemo dudu, zato mu dajemo sve naprednije igračke, jel?
Tako želimo da dijete postane što manje ovisno i zato želimo da što prije sazrije, da će što prije biti neovisno. Odnosno, zanimljivo, mi želimo, neka bude ovisan o firmi, o svojim prijateljima, ali ne da je baš ovisan o meni. U stvari, ja želim da je ovisan o meni, ali to nije dobro za njega. I stoga, ja, to je ono kao kontradiktorno je u našoj glavi. Postoji kontroverzno je u našoj glavi. Jel, kao, a kome će drugo biti ovisan? Nekom? Što nije najsigurniji kada je o meni ovisan? Što mu neću ja najbolje dati? A opet želimo da dijete ne bude... Zašto mi želimo da ne bude ovisno o nama? Mi želimo da je ovisno o nama. Zato mi kažemo, kad god ti treba, no, samo ti dođi. Onda dijete računa na to. Umjesto da mu kažemo, čuj, kad ti nešto zatreba, snađi se sam. Ovdje dođi kad ti ne treba ništa, onda dođi. Ako ti treba nešto, nemoj mi se pojavljati na vratima, nauči biti neovisan. Kako ćeš to kao roditelj reći bez da ti srce pukne? Ali bi dobro bilo to Švabe rade. To bi bilo puno bolje. Kao ja te volim, onda znaš i to, ali nemoj dolaziti ako zaribaš negdje. Nemoj mi dolaziti, daj mi pare, spašavaj me, ko naše banke, ko banke velike. Jel? Nije nam uspjela prevara, zaradili smo samo 13 milijardi umjesto 700 koliko smo planirali. Izvadite nas iz toga, dajte nam vi pare. Koja sramota, koja sramota kad je to 2 godine. Tako da je to u roditeljstvu je dosta kontroverzno, baš zato što to je Božja uloga. Biti roditelj svima nam cijelo vrijeme. Koliko god smo mi napredni, mi smo uvijek njegova djeca. On nas uvijek gleda kao inferiorne, ne ono da je, nego kao mi što gledamo moju djecu, dijete mene treba. Moje dijete mene treba. Što hoćeš reći da je dijete tebi inferiorno? Malo ružna riječ, ali je, da. To ja mislim kao otac, ja svoje dijete uvijek mislim da on mene treba, ne ja njega. On više mene treba nego ja njega, stoga je on meni inferioran po tom pitanju. On manje zna nego ja, ima manje godine nego ja, ima manje iskustva nego ja. Manje inteligencije zbog toga. I stoga je moja uvijek zadaća, moja uvijek želja da ga zaštitim. I onda je u tu zaštitu ulazi isto i preusmjerenje ovisnosti. Znači, bolje da dijete ovisi o svojim financijama nego o mojim. A isto je tu razlog zato što ja starim. Ne može o meni stalno ovisiti. Sine moji, ne mogu te ja stalno hraniti, star sam. Jel? Skoro ću penziju i onda nećemo imati dovoljno. A kad bi živjeli vječno i bili uvijek u istoj snazi, onda bi rekao, zašto ne? Zašto ne? Onda bi najvjerojatnije i mi ovisili o svojim roditeljima koji su još uvijek živi. Onda bi to imalo smisla. Hej, ja ću živjeti zauvijek, ili 50.000 godina, ali tako, samo ti, nema frke, tu sam ja. E sad, Krišna, Bog, je neograničen i vječan. On stvarno želi da mi o njemu ovisimo. I to izričito savjetuje, objašnjava. Da ako pokušaš biti ovisan o bilo čemu drugome, bit ćeš jako nesretan. To što bilo što drugo nisam ja, to je point. Znači bilo što drugo, to znači materijalni svijet. A materijalni svijet je po prirodi privremen, prolazan. Stoga ako ovisimo o nečemu što će sigurno proći, onda ćemo izvisiti, to je poanta. Onda ćemo biti u izuzetno teškoj poziciji da računamo na nešto što ne dolazi više. Na zdravlje, na novac, na sposobnost, na ljubav druge osobe, na strpljenje treće osobe, na ustroj ove države, na vrijeme, na vremenske prilike, na obećanje, ludom radovanje. Ali mama, on je rekao da me voli, on mi je obećao da će se prije ubiti nego da me prevari. I ti ideš na to, ti ovisiš o tome, o toj riječi, o toj izjavi, o toj osobi. Ja, ako nemamo Boga, onda što nam drugo ovisi? Zato diviniziramo romantičnu ljubav. Automatski smo potisnuli obiteljske vrijednosti i odmah istaknuli romantičnu ljubav. Seks, sentiš, laži. I onda zamijenimo, onda kažemo, hoćeš me voljeti za uvijek, da, ja želim se tebi predati, možeš slobodno, evo, predaj mi se. I onda sutra, razmislio sam o onoj predaju što sam jučer pričala i ipak ti zadrži svoje srce, nemoj mi ga davati. I onda je like, ne, gotovo, ja sam ti ga već dala. Tako, kada ovisimo o ovisnome,
uvijek ćemo osjećati da smo eksploatirani i osjećat ćemo nesreću. Uvijek ćemo osjećati razočarenje. Kada ovisimo o ovisnome, mi moramo ovisiti o onome ko nije ovisan. Ni o kome. Jer kad smo ovisni o onome ko nije ovisan, mi postajemo šta? Neovisni. Ako moj tata ima beskonačno novaca i ja ovisim o njegovim novcima, ja imam beskonačno novaca. Znači? Iz toga postajem stvarno neovisan. To je zanimljivo. Ovisim o neovisnome i s takvom ovisnošću ja postajem zapravo neovisan, jer o takvome ovisim. O nekome ko nije ovisan, ni o kome. Neko ko nije ovisan ni o kome, nego samo o sebi, je istinski slobodan. Potpuna, apsolutna sloboda koja se ne može ničim poremetiti. Niko neovisnome ne može dati neovisnost. Jel svačate to? Kogoda mu je dao neovisnost, znači ovisi o njim. Tako, Bog je od uvijek i za uvijek. To je koncept koji ćemo vremenom ćemo shvatiti da zapravo to nije tako lako za shvatiti. Kad idemo baš to analizirati svojim ograničenim umom, onda ćemo... Ali što je bilo prije toga? Ali što kad toga nije bilo? Uvijek je bilo, ali gdje je početak? Naš um traži početak i kraj. Jer je materijalni, to će uvijek tražiti. Zato trebamo naučiti transcendentalnu filozofiju koja nadilazi mogućnosti našeg uma. Tada naša inteligencija postaje spiritualna. Nadilazi zakonitosti materijalnog svijeta. Znate koji je jedno od glavnih obilježja inteligencije koja je spiritualizirana? Koja ovisi o Bogu, koja ima duhovno znanje. Šta mislite? Jedno od glavnih moći koje dobijemo? Mir, ok. To je stanje, a moć? Intuicija. Kako? Intuicija. Što to znači? To nije intuicija, to je instinkt. Intuicija kad znaš šta znaš i odakle znaš i zašto znaš i što znaš. Tako da dobijemo intuiciju, što znači znamo iz sadašnjosti predvidjeti budućnost. Jel nam išta više treba od toga u materijalnom svijetu? Kad malo razmislim, ako znamo na osnovu ovoga što vidimo sada, ne prošlost, to uopće nije bitno, ali toga nema sada, to je otvoreno za interpretaciju. Jedna od najvećih moći koja nama jako puno treba u duhovnom životu i materijalnom životu je moć predviđanja budućnosti. A ne ono u smislu, vidim neku staru ženu i vidim neko dijete. Ko to nema? I vidim neku nesreću, bit ćete tužni. Ne takva vrsta moje vizije. Onda gubimo svoju viziju, svoje špekulacije, ja bi ovo, ja bi ono, moje planove. Nego mogu vidjeti iz ovoga što je sada, poznavajući zakone prirode i zakone Boga, mogu točno vidjeti šta će biti. Predvidjeti, kao matematiku. No? Kao kad gurneš auto niz provaliju i auto pada, ja kažem, ja predviđam da sad kad udari da će se raspasti u hrpu komada, zgnječiti i tako dalje. Onda se dogodimo, wow, čovječe, kako si znao? Ja ne bi nikad pomislio. Malom djetetu možemo prevariti. Kao sad kad to gurnemo, auto će bum. A djete nema pojma da unutra ima gorivo, da ima struja, da se to može zapaliti. I onda, kako si znao? Tako možemo primijetiti i uglavnom možemo predvidjeti budućnost. Ne na osnovu, aha, nosi ovu košulju, najvjerojatnije će sutra nositi ljubičastu. Ne, to su nebitne stvari. Prestajemo biti zainteresirani za nebitne materijalne stvari. Nego... Stanje svijesti. Ne ni događaje. Mene ne zanima što ćeš ti napraviti meni sutra, nego na koji način ćeš razmišljati. A s obzirom kako razmišljaš danas, ja mogu znati kako ćeš sutra i mogu računati na tvoje postupke. Mogu imati jako malo lepezu opcija koje ćeš ti odabrati. Što je niža svjesnost osobe, to osoba ima manje opcije za odabrati. I stoga što je osoba na nižem nivou svijesti, lakše predvidjeti šta će napraviti u sljedećem koraku. Jako kad se svađamo s nekom osobom, koja je na niskom nivou svijesti, a nikako ne možemo s tom osobom na kraj doći, žao mi je ljudi, naša svjesnost nije daleko viša od svjesnosti te osobe. Ako se svađaš sa budalom, niko neće vidjeti razliku između vas dvoje. Kako se svađaš sa budalom? Ti si kriv, nisam ja kriv, ti si kriv, ja to nisam napravio, ti si napravio, ti si napravio, ti si napravio. Ko je budala?
Oboje. Ili ako se svađaš sa budalom, nije fora da se ti svađaš sa budalom, automatski si budala. Jer se sa budalom ne svađa. Budala ne izgovara rečenice. Budala samo ponavlja akcija, reakcija. Ponavlja ono što je već odavno startano u prošlosti. I mi to možemo predvidjeti. I za to treba godine rada sa ljudima. Da budemo vrati, okej, popušteno. Ajde, sad kužim što si ti joj reći. Većini se ljudi to ne da. Većina ljudi, svi ljudi bi htjeli imati moć, ali niko ne želi uložiti napor koji zapravo inzistira na boli i neugodi i nekomforu i sramoti. Sramota, iznad svega. Mijenjati se, ljudi moji, mijenjati se znači živjeti u sramoti jedan dobar dio mjeseci. Dok se ne promijenimo, živjeti u užasnoj neugodi i sramoti o onome što ja jesam. Zato što onda imamo visoke standarde i spoznaju gdje smo mi u odnosu na to. I onda... I onda zato postoji kognitivna disonanca. Znači, nađemo učitelja koji će nam reći, no, ti si super, ti si posebna duša, ja vidim tvoju auru, ti si u prošlom životu bio ko? Kleopatra, jel? Ili u najmanju ruku Cezar, ili neki princ, ili neka glumica, ili bogataš, ili neka utjecajna osoba. Pa sad odrađuješ jednu, znaš, posebnu karmu, ja sam poseban. Kad te iluzije... nestanu, kad nam pravi učitelj, to ćemo vidjeti, pravi učitelj nas iz stresa izgača. Tako da ne možemo jesti, spavati, ne možemo razmišljati o seksu, o uživanju, ništa nam u ovom svijetu, počnemo gubiti ukus za sreću i uživanje u ovom materijalnom svijetu. Počnemo preispitivati smisao bilo čega što radimo. Good, konačno se budiš. Tako se osoba budi. Osjećaj nikako nije dobar. Hladno, hladno, mračno i usamljeno. Gore negdje na grobniku. U veljači. 11 sati na večer. Ha? Sve se spustilo. Hladno je. I stojiš unutra i nema svjetla, nema pomoći. Dok ti učitelj ne kaže neku utješnu riječ, ne izvuče to iz tvoje tame, ti doslovno nema ono ko zraka sunca, bez sunca. Ja sam se bila jednom vrijeme uplašena, nisam dolazila da predavam. Da, to ja računam na to. Pretpostavljam da većina vas tako sa sumnjom dolazila neko vrijeme. Što će ovaj kolega napraviti od mene? Je li ovo dobro za mene? Ne radi mi ovo dobro, ne osjećam se bolje. Ja bi se trebalo bolje osjećati ako je to Bog i ako je to spiritualno. Ne, zato imaš ljekarnu. Za tren. Za tren treba ti samo blagoslov gurua. Odeš kod gurua, on ti da potpis i odeš tamo i on ti da blaženstvo. A pravi napredak, prava promjena je uz bolove. To je vađenje masti. Da bi vadili mast, prvo moramo oguliti kožu, znate to? Da bi ogulili kožu, moramo je zaliti vrućom vodom, inače se teško guli. I kad koža onako nabubri sva i onda je lako gulit. Ja? I onda fino se vidi mast, da mast možemo strugati. I onda smo fino... čisti, pročišćeni, vratimo kožu nazad i onda lalalala. A onda je život predivan, zato što te kontaminacije iz nas izađe. Kontaminacije, što su kontaminacije? Šta je ta mast? To je kriva uvjerenja. Koja su se uvukla nama pod kožu, uvukla se u tkivo, hrane nas, daju nam energiju, naša kriva uvjerenja. Jedna od krivih uvjerenja je da je moguće biti slobodan u ovom svijetu. Ja hoću biti slobodan od ovoga i od ovoga. Ne želim da mi niko ovo i da mi niko ovo. Ja hoću sam ono i sam ono. Zapravo, biti slobodan bi značilo biti kompletno odbačen, usamljen i sam. To znači biti slobodan. Slobodan od svih. Eto, sad ne moraš nikome ništa nikada. Takvi ljudi žive zakopanim grobljima. Potpuno slobodni od svega. Ne plaćaju račune. Žive na tuđem posjedu. Imaju stan, sasvim konforan za njih, njihove potrebe. Ne plaćaju nikome ništa, totalno slobodni i niko ih ne kritizira. Ste kad u novinama vidjeli, gledajte ovog mrtvaca, 50 godina ovdje živi, kune nije platio. Nije cvijeće u
uklonio sa svog groba ništa. Ja, mrtvaca, niko ništa ne pita. Znači, moramo biti uklonjeni iz ovog svijeta da bi bili slobodni. Inače, naša je pozicija da nismo slobodni. Mi smo ovisni, mi smo uvjetovani. I kad prihvatimo tu poziciju, onda možemo raditi da to promijenimo. Ali ako ne prihvatimo tu poziciju i mislimo da ja bez Boga mogu biti Bog, onda ćemo, kako je moj duhovni učitelj rekao, ako misliš da si God, znači Bog, to se piše G-O-D, God, onda u stvari si dog, unazad. God je dog, u stvari si džukela. Tako da, jedno od naših važnih misija je da oslobodimo ljude impersonalizma i voidizma, odnosno ništavila. Impersonalizam znači ja sam Bog. Ili svi smo Bog, svi smo mi jedno, svi smo mi Bog. Nema Boga koji je odvojen od nas, mi smo svi to. Drugim riječima, ili materijalizam. Ja želim biti gospodar, znači želim imati što više vlasništva, što više imovine, što više kontrole, što više uživanja, što više stimulansa. A za to mi treba kontrola, utjecaj. Za to mi treba služenje drugih, treba mi obilja, resursi. I onda kad imam sve, onda što kaže ljudi, uživa ko car. Cigara kubanska, par kurvi, još briše, ono bijelo ko bandić. I misli, ja uživam. Vidi, svi oko mene, svi rade za mene, ovo je moja firma, ovaj mi ministar u ovom džepu, ovaj ministar u ovom džepu. I ja se osjećam kao Bog. Nikom ništa ne može. Znaju da kradem, nikom ništa ne može. I čovjek pokušava se fiksati sa tim osjećajem. Znate što se dogodi? Pošto osoba nije stvarno slobodna, nema druge pod kontrolom, drugi koriste isto tako. Jeste kad vidjeli, ono, ne znam, dramama i filmovima, da podanici vladara itekako koriste vladara za svoje osobne, da bi osigurali svoju poziciju, da bi srušili druge. To nije da će jedan baron cijelo vrijeme kraj kralja biti, što mogu napraviti za vas, samo može čajiće malo keksića. Ne. Baroni su oni koji vladaju svojim pokrajinama i od kralja samo traže potpis da mogu biti isto što i kralj u svojoj pokrajini. I ako je moguće maknuti ono kralja tako da mogu biti kraljevi u cijelo. Zašto ljudi nisu dovoljno, zašto ljudima nije dovoljno da budu slobodni i gospodari u svojoj kući? Zašto žele i drugima gospodariti? Zašto ne gospodara samo svojim životom? Ili ako ništa drugo svojom obitelji, to ti je prirodno dano. Jel? Muškarac služi ženu, žena služi muža, djeca služe roditelje, roditelji služe djecu. Eto, budi gospodar tu. Zašto mi želimo, zašto mi nije dovoljno da imam jednu trgovinu ili dvije, zašto moram cijelu franšizu, zašto želim kupiti i ovu firmu i onu firmu da svi budu moji? Zašto želim da sve bude moje? Sad, možda mi mislimo, dobro, ja nisam takav, je, svi smo takvi, samo nemamo uvjete. Kad bi imali uvjete, na primjer, zašto bi ja pustio da jedan materijalista posjeduje išta u Rijeci? Najbolje da mi spiritualisti sve posjedimo, tako? Pošto sam ja najnapredniji od svih vas, fino vi meni dajte novce, a ja ću sve kupiti, sve će biti moje, tako? Zašto? Da, to nije objašnjenje. Ha? Dobro, što to znači moć? Koju moć? Vlade. Da, zašto? Zašto? Da, ali zašto se osjećamo ja kako za svima kontroliram? Opet, da, ali što to znači? Da, ovdje cijelo vrijeme govorimo o želji za nekom uživanjem, ali tako to je ono, ja hoću, aha, ne, u krivosti. To je teška paranoja. Želja za kontrolom drugih je paranoja od toga da će drugi upravljati sa mnom. Ako ja ne upravljam sa svima, neko će upravljati sa mnom, ko zna, ko će to onda biti. Znate, oni to ne rade leđero. To je ono laktarenje, grebanje, klanje, ubijanje, varanje. To je panika ljudi, to je strah. Oni umiru od straha. Svaka osoba koja inzistira na kontroli i moći nema nikakvu kontrolu i moć u svom životu. Posebno nad sobom i u svojoj obitelji. Znate zašto uspješan muškarac koji je zgodan, ima para i sve, i super je našu ženu koja je zgodna i pametna i sve, zašto ide varati? Zato što se boji da onda ona ima kompletnu kontrolu nad njim. Znači, samo jedna žena. Koja je to kontrola za muškarca generalno? Mi smo navikli mijenjati partnere, jel? Partnerice. I sad jedna
da upravlja sa mojim genitalnim aktivnostima. E pa ne može. Ja sam oko para i oko auta i oko ljudi mene sluša, a jedna žena upravlja s mojim genitalnim aktivnostima. Molim, zašto bi iko? Niko nikad nije. I moja mater, a kamo li ćeš ti? Šta si mi ti? A ja sam ti žena. Sam ja takvih koliko hoćeš prijeti. I onda nađe si ljubavnicu da on sebi. Inače bi muškarac došao i rekao, čisto znaš, ja imam ljubavnicu. Ali zašto muškarac ne kaže? A, zato je onda gubi onaj osjećaj. Da je onda opet žena ima kontrol. Sad ona zna, znanje daje kontrol, moć. Ali ako ne zna, on zadržava kontrolu. Ona ne zna, ja znam. Ja sam na višoj poziciji, ona ne upravlja sa mnom. Ljubavnica jednako je sloboda. Pitajte bilo kojeg muškarca koji to radi dugo godina, što ti znači ljubavnica? Jednaka mala radnica je sloboda. Jednostavno imam taj osjećaj da mogu negdje gdje me niko ne vidi. Da mogu negdje otići gdje me niko ne vidi. Kao što ćemo mi, kao klinci, jeste kad imali tajno skrovište sa nekim? Boa, to su bile najbolje periode. S nekim dobrim prijateljom ili malom, ali to mora biti mala grupica ekipe. Dečki bi to obično. Onda bi našli negdje gdje je ilegalno ući, navjerojatno nečiji teren, pa probiti ogradu i škopati negdje. A? I onda naći sklonište gdje znamo da niko ne dolazi, samo je naše, i onda to držati kao tajnu. I onda nas drugi vide kako nešto. Što vi tu to? Ništa mi tu. Što te briga? Moć. Ja? Osjećam se superiornije, osjećam se da imam nešto što mi niko ne može oduzeti. I zato mi želimo imati i vlasništvo nad ovim, i nad ovim, i nad ovim. Ja se bojimo da će neko drugi to uzeti i onda imati vlasništvo nadamno. A mi ne vjerujemo nikome. Vidite, kad se odvojimo od Boga, mi ne vjerujemo nikome, se ne dajemo u ruke. Iako smo prisiljeni, banke s nama upravljaju, država, policija, šef, žena, muž, djeca, zakoni, protokoli, navike, nagoni, osjetila, umčuga, traume, krive koncepcije, sve živo upravlja s nama. Sve nas posjeduje. Mi smo vlasništvo. Mi nismo vlasnik. Ne samo u materijalnom svijetu, nego pred Bogom. Mi smo vlasništvo. I kada osoba postane dovoljno ponizna u znanju i napredna u duhovnosti, kada se ona mast malo pročisti, onda shvati, ja sam Božje vlasništvo. I trebam se početi tako ponašati. Bože, pošto sam ja tvoje vlasništvo, vidite, mene kamera svaki put kad se završi predavanje pita, sam ti bila dobra? Jel ti bila okej? Jel te snimu kao okej? E, baš mi je drago. Možeš me slobodno ugasiti. Klik, ja nju ugasim i ona je mirna. To nije da mi dođe usred noći, ono, daj se igre malo sa mnom. Dosadno mi je ovdje. Ne, ona mene služi, kompletno. Kompletno je predana. Imamo jako dobar odnos, nemamo svađanje. Moj GoPro 3. Stara kamera. I rečeno je u vedama kada se duša odluči tako predat Bogu. S tim da mi nismo kamera, mi ne možemo samo mrtvo. Evo, uzmi me. Možemo imati taj stav. Ja sam instrument, sviraj po meni. Želim biti tebi koristan. Vidite, kad mi nekoga volimo, kad u nekome vidimo resurs za svoje uživanje, mi se želimo dati isto toj osobi. Ti si tako si divna prema meni, ili ti si tako dobar prijatelj, Ranko, što god ti, ti treba izmasirati, može, stopala, nema problema, hoćeš da ti skuham nešto, može, trebaš prespavati kod mene, mjesec dana, godinu dana, koliko god ti treba, mi želimo služiti druge. Kad se divimo nekoj osobi, kad vidimo da je osoba stvarno superiorna nama, da ima nešto što bi mi isto voljeli imati ili nam daje zadovoljstvo i čini nas sretnijima, mi obožavamo tu osobu kao što bi trebali Krišnu obožavati. Mi to već radimo. Mi uvijek obožavamo druge kao Boga. Mi stalno tražimo Boga oko sebe. Mi ne tražimo slobodu. Mi tražimo da obožavamo nekoga. Mi želimo biti ovisni o nekome koji je super. Jel, kad nađemo državni posao gdje nas ne mogu tako lako izbaciti, onda ono, yes. Sad se ne moram brinuti, sad sam slobodan. Sad ovisim o nekome koje je poprilično neovisno. Jel, država, recimo. Nije, ali u tom nekom, to je nekoj našoj sferi malog čovjeka, država je iznad nas toliko. Država nikad neće propasti, zato je najbolje biti ono uhljeb, policajac, vojnik ili tako nešto. To neće nikad se ukinuti, to uvijek treba. Zanimljivo, ne pada na napamet da bi trebali biti seljak, proizvoditi hranu i
To nikad neće propasti. To nikad neće izaći iz mode. Stoga, znači, mi bi trebali razviti taj mentalitet kroz duhovni proces, ovaj proces bhakti yoga, znači mi pjevamo i slavimo Boga, služimo ga svojim tijelom, svojom energijom, svojim novcima, vi tu dođete, date donaciju, mi tu donaciju iskoristimo da opet služimo Boga, da služimo vas, da služimo ljude koji još nisu tu došli. Znate sami koji su naše aktivnosti, uvijek možete imati uvid u njih, iako mi možda ne vješamo naše raporte tu po panovu, po panojima, znači to sve može biti prevara, znate i sami ovaj. Kad god nešto želite znati što radimo, koliko nam treba i što, koliko imamo i što, u što ulažemo, u što trošimo, koji nam je plan sljedeći, slobodno pitajte, vi ćete, to je sve misija. To je sve namijenjeno za širenje ovog znanja, ovog procesa, ovog pokreta. Tako da druge ljude približimo Bogu, da ih naučimo kako služiti Boga, kako biti ovisan o Bogu. Biti ovisan o Bogu nakon što smo ono, materijalni narkomančine, svi cijelo vrijeme ovisimo o materiji. To ne ide samo tako lako. To je isto kao i svaka druga ovisnost. Dođe strah, a mi kako ću bez toga? Ali ja sam navikao živjeti u gradu. Kako ću bez smoga? Kako ću bez buke? Kako ću bez nesigurnosti, neizvjesnosti? Jel tako? To je ono što je, nam je u gradu. I mi se bojimo otići od toga. Kao što se narkoman boji otići od odvratnog života, gdje mora kriminal raditi sve, ali neš mora više biti kriminalac. Ja, on je navikao na to, on zna provaljivati u trafiku, on već zna načine kako da nije kao panduri ga uhvate i je, jednom u sto provala. Inače, kako oni održavaju taj život? Svaki dan, koliko košta uopće? Šut heroina, ja nikad nisam ne znao. Koliko to košta? 100 kuna, 150 kuna, ali to je realno za reći. Možda neko zna ono koji. Koliko čuo sam da je gram trave nekih 50 kuna, 100 kuna, ovisi kako je heroin, vjerojatno 150, 200 kuna gram. Ne znam koliko se uopće ubrizgava. Oni se vjerojatno dva ili tri puta na dan se ubrizgava, oni koji su baš... Njima treba po 50 eura sigurno na dan. Plus još jedu i tako dalje, znači... A ne rade, ne mogu raditi, ne mogu funkcionirati, oni su uvijek bolesni. Ne? Odakle taj novac? Kradu, varaju, muljaju, preprodaju, miješaju... I toliko to znaju dobro raditi da ih je strah prestati to raditi. Ne znaju, hoće li im ovo drugo uspjeti kao što mi. Ja znam da ako igram karte kako treba, da ću učiniti da se ona žena zaljubi u mene. I da me voli neko vrijeme i dobit ću njenu ljubav i to ću na neki način konzumirati skoro pa dokle ide ima. Iako znam da će proći, znam s tim upravljati, mislim da znam. Jel? Ja sam navikao na to, s Bogom. Nema garancije. Nema garancije. Ja sa ženama znam, žene se vole zaljubljivati, žene uživaju zaljubljenosti. Stoga nije problem, muškarci isto vole. I zato žene, muškarci vole više seks, zato žene igraju na tu kartu, muškarci igraju na kartu romanse, zaljubljivanja i tako dalje. Jer znamo što nas tu čeka, sa Bogom ne znam, nemamo kontrolu nad njim. Kad žena vidi muškarca da je mutan u očima, onda zna da je vezan za seks i da je lako s njim upravljati. Da je dovoljno samo malo. Samo. I onda je žena. I onda ona može sa mrkom. Cin, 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 cin. Tš. Daj mi novce, auto i slobodu i sve život energije. Lako je onda upravljati, isto tako. Da? Žena želi ljubav i vezu i povezanost. I muškarac ako to obeća, žena ona, ko zombi, yes, to je to, to sam tražila. I ona, o, super. Dok god na to vjeruje, ja mogu dobiti ono što ja hoću. Šta god da je to, novac, seks, obožavanje, neko služenje. Ali sa Krišnom, to znači, funkcioniraju samo njegovi planovi, njegova pravila. Mi moramo biti predani. Kad se predamo u ratu, no, ne možemo reći, ok, predajem se, ali hoću tri obroka na dan, hoću da me neko pleše i da me masira, hoću imati udoban stan, inače se neću predati. A puška je već nama uprta, ono, nema ništa. Ruka u zrak, inače ti pucam u trbuh. Okay. Postoji ono, kao postoji bezuvjetna predaja, a postoji i uvjetna predaja. Znači, predat ćemo se pod uvjetom, da, to i to. To kad rat još uvijek traje,
to kad suprotna strana još uvijek može imati jako puno gubitaka. Kad znaju da ako ovi nastave sa borbom, svi ćemo izgubiti jako puno. Naravno, mi ćemo njih poraziti, ali i mi ćemo biti rastureni onda. Ne želimo završiti rat sa 1000 vojnika i 0 bodova. I zato postoji ta uvjetna predanost. Bogu ne možemo to namjestiti. Ne možemo reći, čuje, ako mi sutra ne daš pare, onda ću ti... Što? Neš se prekrstiti u crkvi? Ubacit ćeš mineralnu vodu umjesto one svete vode. Što ćeš napraviti Bogu? Zapalit ću ti crkvu. A Boga, no daj, molim te. Zgradi neku novu polju. Slobodno, baš mi briga. Nije moja crkva, eto ti je tvoja. Nosi je sa sobom. Tako da ne možemo Boga ucjenjivati, ne možemo postavljati uvjete, možemo samo prihvatiti njegove uvjete. Njegove uvjete su predivni. To su uvjeti koje bi mi isto postavili osobi s kojim želimo imati ljubavni odnos, stvarno. Potpuna predaja. Misli samo o meni, nemoj misliti o nikome drugom. A? Žene, ste kad rekli svojim dečkima, misli na mene, ali možeš i na druge žene. Je li vam to kad prešlo preko usana? Nema neku logiku, a? Niko, samo ja. Imate one čokolade, samo ti volite. No? To je još iz mog doba. Mislim da sam ih vidio, braci i seka, još uvijek. Ne? Najvjerojatno imaju odvratan okus, ali ono doba, to je bilo super. Samo ti. No? Što to znači kad Bogu kažemo samo ti? Ako hoćeš da tvoj dečko ili tvoja djevojka samo o tebi razmišlja, samo tebe želi i samo u tebi nalazi zadovoljstvo, to je zanimljivo. Mi želimo, ja želim da moja žena kaže da ja najbolje kuham, da sam najbolji ljubavnik, da sam najbolji... Opa, brzo. Samo da ovo ide i Polako. Čeka, provjerio se, udarila negdje. Ne, nisam. Nisi, jel? Ne. Jel znaju se ne osjetiti? Stolica je u pitanju, ispričavamo se. Znaju, ove stolice znaju biti takve. Ne, nisam skliznula. Aha, dobro je. Da, što sad ovo znači? Ajmo analizirati, joj. Možda ovo bio znak, Kristijane, završi predavanje. Rekao si sve što trebaš reći. Još nije. Dakle, sad ovako. Krišna zna koliko je nama teško predati ovisnost njemu. On to zna, nije on neki luđak koji ništa ne kuži. Ne zanima me. Ja sam Bog, izvoli mi se predaj. Što me briga kako je tebi? Ne. Mi proizlazimo iz njega, stoga on itekako zna kako je nama. I zato će nam izaći susret odmah, čim mi se mi odlučimo predati i idemo to napraviti stvarno, ovisiti samo o njemu, on će nam izaći u susret i pokazati da je tu. Tražit će povjerenje, tražit će ustrajnost, tražit će izdržljivost, toleranciju, trpnju. Dogod mi znamo, ja, ok, čekam, ali tu je, Krišna je tu, Bog je tu. Sad će ovo, kada on vidi da treba, kada on vidi da je pravo vrijeme, da nešto dođe ili nešto ode. Ja radim koliko mogu, ali sve ostalo predajem Bogu. Znači, naravno, dignemo se iz kreveta, otuširamo, idemo na posao, kuhamo ručak, radimo koliko možemo. Ali rezultate naših aktivnosti treba predati Bogu. Što to znači? To je u Bhagavad Gita jedna od najvažnijih poanti. Krišna govori Arjuni cijelo vrijeme, cijelu filozofiju mu priča, sve one poglavljene stihovi, sve kulminira... U glavnoj poanti koju je Krišna u tih pol sata dok mi je izgovarao, što mislite koliko je Bhagavad Gita trajala? Pol sata. Krišna je samo stih za stihom, bez komentara, bez objašnjenja, samo direktno razgovor. Moraš ovo da bi ono, ne smiješ ovo da bi ovo, radi ovo da bi ono. Ukoliko ovo, onda ono. Cijelo vrijeme
mu je govorio, odustani od svojih planova i predaj se meni. Radi ono što ti ja kažem, a onda rezultate takvog rada prepusti meni. Nemoj ti reći, jel, što je Arjuna rekao? Rekao, ako se ja budem kao ratnik, moja dužnost da se borim, ali ako se borim protiv članova svoje obitelji, onda će rezultat tog rata biti nesreća za svih nas. A njima je Krišna rekao, to nije tvoja stvar. Koji će rezultat ovog rata biti? Ovaj rat nije za tebe samo tu, ovaj svijet nije za tebe samo tu. Cijeli ovaj svijet nije samo za tebe tu, nisi ti glavni lik ovdje, postoji široki plan za sve duše. I ja sam kreator tog plana, kaže Krišna. I stoga, hoćeš li biti dio izvršenja tog plana? Hoćeš li biti jedna od 1000 žica koje ja sviram? Jel znaš što će biti ako ti nećeš? Neko drugi će. Bog će naći onoga. I uvijek ima nekoga, ali tako, koji širi njegovu riječ. Ima prevaranata kako hoćemo, toga će uvijek biti, se ne moramo čuditi. Čudno je kad nađemo nekog ko nije prevarant. Neko iz koga Božje riječi stvarno, iskreno i čisto izlazi. Kaže, ti pristani biti to, ja ću od tebe napraviti propovjednika, proroka, svetu osobu. Iako znaš i ti i ja, da nisi to. U ovom momentu nisi to. Jel bih htio mene služiti? Evo ga, budi instrument u mojim rukama. Ja ću s tobom upravljati. I onda ćemo vidjeti. Kad Bog počne s nama upravljati, ajme majko, ode rode u jagode. Znate što to znači? To je kompletno neplanirana avantura. Ja sam mislio otići do Učke, završio sam na Mount Everest. Završio sam na Kilimanjaro. Ej, gdje si ti, Ivana, što te nema? Evo, ja u Ukrajini. Kako u Ukrajini? Evo, predala se Bogu i završila tamo. Je li to moguće? Itekako. Ako odlučimo što manje svojih planova forsirati i tražiti od Boga, onda će Bog zapravo upravljati s našim životom i vidjet ćemo da ide u smjeru koji mi nikad ne bi planirali. Nikada nam je neko rekao da ćemo tako živjeti nakon toliko i toliko godina mirovati slugu. To uopće nije moja priroda, ni moj plan, niti ono što ja želim. Kako ti znaš što će željeti za 10 godina? Kako ti znaš što će željeti za 6 sati? Tako da, naše želje su najgore prokletstvo koje mi možemo imati. Zato što se zasnivaju na onome što sad naša osjetila kažu da bi mi bilo ugodno. A za 15 minuta, za 6 dana, neka druga želja će doći i prevariti onu prijašnju. Sad taj osjećaj više nije tu. Zašto se ljudi rastaju? Jer više nemaju osjećaj jedno za drugo. A zašto su bili skupa? Jer su imali osjećaj jedno za drugo u tom momentu. I onda opet u tom momentu, znači u sadašnjem momentu, osjećaj nestane i mi ono, oh, bye bye. Eto, nema veće okrutnosti nego djelovati po svojim osjećajima. To se zove sentimentalno djelovanje i u Vedama ima opis okrutnog djelovanja. Osoba koja je sentimentalna je u isto vrijeme i okrutna. Zašto? Zato što ugađa senti znači osjetila, i mental, um, znači ugađa svojim osjetilima i svom umu. To rade sve životinje. Pas kad nam se od nogu trlja, sramoti nas tamo na korzu. Šta on radi? Ništa, sentimentalan je prema sebi. Prema sebi. A baš mu je došlo. Njemu je baš došlo. I onako nekako mu je baš drago bilo oko srca. I onda kad je još zagrlio našu nogu, baš mu je bilo lijepo. Nije mogao ne ugoditi. To se zove sentiš. Jel, kad ne mogu ne ugoditi svom djetetu. A joj, da, žao mi ga gledat, ne mogu ga gledat kako plače. Nije, daću mu ipak. Onda se nekako, ne budi sentimentalan. To ne znaš da si sentimentalan prema djetetu. Prema sebi, sebičnjaku jedan. Mi smo uvijek sentimentalni prema sebi, nikad prema nekom drugom. Zato što mi ne znamo kako se drugi ljudi osjećaju. I stoga ne možemo imati recipročne osjećaje. Ne možemo imati ni reflektivne osjećaje. Što ne znamo kako druga osoba ima kemikaliju. I da znamo, čabano, mi je nemamo. Odnosno, općenito, igramo na tu kartu da upravo to zainteresiraju se dvije osobe za romantičan odnos i znaju da će proći taj odnos. I kod druge osobe i kod njih, ali za igru na onu kartu, on će postati ovisan o meni. Da, neće moći. Neće moći otići, igramo na tu kartu. Želimo da druga osoba bude na sentimentu. Znači da ne može odoljeti svojim, na primjer, ako se meni danas jede čokolada, onda molim Boga kad dođem doma da je moja žena isto, da je ona... Joj, baš bi nešto slatko, onda ona... ja bi isto...
Ako ona kaže, nemoj dragi, previše je toga. Rekli smo da nećemo, ono, baš si neka. Baš si neka kruta, što si takav nacista? Pusti mi da uživam, ako ja učiš čokoladu, da si ti tako neka. Tako je to u Americi, u zapadnim zemljama, gdje je, recimo, liberalizam, ljevičarstvo, uzima maha. Jako puno, i to ono bolesno, bolesno je ljevičarski pokret. Ne smiješ nikome ništa uskratiti. Sve što god ti dođe na pamet, trebaš udovoljiti, udovolji svojim osjetilima. A to je zapravo društvena subverzija. Kogod nam propovijeda to, udovolji svojim osjetilima, zadovolji sebe, čokolino, jo? To je ono, znaš, to bi trebalo pisati na reklama, pusti filozofiju, žderi, brate. Kažem da ono čokolino puno serotonina. Da, a? Ko će protiv toga argumentirati? Kaj ga poni. Tako da, materijalna egzistencija, sloboda znači ugađati osjetilima. To je ono što mi mislimo, da ja sam slobodan, da ja radim što ja hoću. To je kao sloboda. Da ugažem svojim osjetom. Tako i pas razmišlja, tako i bogomoljka razmišlja, tako i pauk razmišlja. Ali nisu slobodni, o tome se radi. Zato što im um i osjetila govore što da radi. Vidiš, ja sad šetam korzom i ako mi zamiriše kava, ja mogu ući u kafić i popiti kavu. Je, ali ne možeš nastaviti hodati korzom. To je poanta. Znači, sad više nisi slobodan hodati u miru, sad moraš zadovoljavati potrebe jezika. Kao, na primjer, šetamo djevojka i ja, i baš nam je lijepo, i super zalazak sunca, lungo mare, i meni dođe velika nužda, ne mogu izdržati. I onda ona mora čuvati stražu dok ja dođe dolje uz more, idemo baviti, i onda se vratim, ok, nastavimo sad ugodnu šetnju. Pokvarila mi je sve. I to se baš ljuto, joj, kud baš sad moram. A ono, znoj već ide. To je, mi se nadamo da ćemo naći tako da su ljudi oko nas sentimentalni. I ne volimo ljude koji su kruti, beskompromisni. Što si tako beskompromisan? Daj budi malo liberalan. Daj malo olabavi. Zamislite što mi ljudima govorimo? Olabavi. Prije to kažeš, recimo, to žena ne bi ni svom mužu rekla. Bude čvrst. Prije, dok su čvrstoća, znači, to je ono što je dobro kad te ne može niko poljuljati. A ne, danas smo svi, mi smo svi danas, ono, puding, znači, to je to. Puding, bez kičme, bez karaktera, bez čvrstoće, bez principa, bez uvjerenja. Nego kako mi vjetar požude donese želju, ja je slijedim. I ljudi misle da je to sloboda. To je najveće ropstvo koje možemo osjetiti i ispaštati. A to je ropstvo na vlastitih osjetila i vlastitog uma, materijalnih želja. Tijelo nikad neće odustati od toga. Nikad neće biti vremena da tijelo nešto ne traži. Nikad. Možete zamisliti to. Koliko nam bude dobro? 5 minuta i već nas nešto svrbi, komarac leti i onaj susjed nešto smrdi tamo, zatvara prozor ili neka buka ili nešto. Stoga, prava sloboda je biti slobodan reći ne. Svojim osjetilima, svojim podražajima, svojim nagonima i navikama, koje ne idu u skladu s našim duhovnim. Ako imamo naviku šetati se po prirodi, good. Ako imamo naviku non stop se šetati po prirodi, onda ok, malo balans. Znači, trebamo napraviti balans ne onako kako naša osjetila i tijelo i karma kaže, nego znati tome reći ne i regulirati to. Ok, želudac traži hranu, ne mogu tome reći ne dugo vremena. Daću ti hranu, ali ne onu koju ti hoćeš. To miriš u čeva, jel ti još uvijek miriše kava i pivo i sve? E, ne može. Ješiš ovo. I onda neko vrijeme, ono, i onda kasnije shvatim, pa ovo je puno bolje. Bolje se osjećam, no više energije, nije mi teško, ne povraćam se. Tako da, dijete tek kasnije shvaća koliko je korisno to što ga je mama i tata tjerali da pere zube. Godinama je on mislio da je to maltretiranje i da mu to uopće ne treba. Jel je vidio, kad ne opere zube, zubi su i dalje to sutra. I nisu crni, i dalje su super. I onda dijete misli, šta, to je laž, to oni mene samo maltretiraju. Tako isto i za Boga možemo reći, zašto Bog traži ovo i ono? Čekaj, slijedi pa ćeš vidjeti. Ali što ako to nije istina? Onda ćeš vidjeti da nije istina i ne moraš više Boga slijediti. Doviđenja, Bog ne postoji. Ali ako hoćeš vidjeti stvarno, onda moraš slijediti onako kako je propisano, kako Bog zapovjeda, kako Bog kaže. I onda ćeš vidjeti, jel to ima smisla ili nema smisla.
Je li bolje kad živiš kao vegetarijanac? Je li ima nešto Bog protiv mesa? Ne, ni najmanje, to je sve njegova energija. Ali je poanta o tome da on želi da se mi bolje osjećamo. Je li imate što protiv da vaše dijete ima plombu u zubima, krunicu, implant? Je li imate baš puno protiv? Ne, dogod mu to služi, jel tako? Ali ako može imati zdrave zube, to bi bilo puno bolje. Tako Bog nije sada on, ono, on, gospođa želi biti slavna i bogata, ali od Boga nikako ne da. Znači, Bog ima nešto protiv slave i bogatstva. Nope. Nego samo ne želi da tu kombinaciju imaš u ovom momentu, u ovoj fazi, dok ovo pokušavaš postići. Onda da ti kombinacija ne ide uz tu frizur, drugim riječima. I Bog nas uči zapravo jedan etički, moralni, uzvišeni stil života koji donosi nama dobrobit i svima oko nas. Niko ne ispašta zbog toga što mi živimo ovako kako živimo. Bilo kakav drugi život u materijalnom svijetu, neko mora ispaštati za naše uživanje. Neko se pošteno naradio i pati još uvijek da bi mi mogli uživati u nečemu. Kao, na primjer, da ovu majicu platim koliko bi ova majica koštala. Ne kupujem. 100 kuna? 70 kuna? 10 eura, je li to realno? 150 kuna? Realno ova bi majica trebala koštati najvjerojatnije oko 300 kuna. Da se izradi u Hrvatskoj na pošten način, da su radnici plaćeni kako treba. Ali pošto, srećom, na Tajlandu postoje te znojarnice gdje rade, srećom, mala djeca koja ne trebaju puno, šta njima treba, šaka riže na dan, jedna igračka, pola dolara. Ja fino mogu kupiti ovu majicu za 70 kuna. Gorivo, litra goriva je 10 kuna umjesto 100. Kad bi litra goriva bila 100 kuna, ali bi se vozali naokolo? Tako kao i sada. Ne, mjerili bi svaki kilometar. Dijelili bi auta, to bi se taksima vozilo, dijelili bi prevoze i tekako. Ne bi bilo više moj auto, nego naš auto. Što moj? Bože, sačuvaj da je moj, onda ja moram plaćati sam gorivo. Tako je ono, zanimljiva ona pjesma od U2. What you don't have, you don't need it now. Ono što nemaš, ne treba ti. Kako ne treba, vidim, sad ne mogu kredit platiti. E onda ti treba kredit, onda ti treba taj bić, očito za tebe i tvoju umčagu treba takva vrsta bića. Meni dobro dođe da me neko upozori. Ja uvijek zaboravim. Jel? Ljudi će nekad reći, aha, znači treba ti neki ono, Arbeit macht frei, neki SS-ovac onako da, je, treba mi. Aušten! Zwei, onda mi, a da nekad dađe, da hoćeš molim, to je puno ugodnije, ali onda nema buđenja. Kad govorimo o buđenju, uvijek govorimo o grubom buđenju. Ne, što je? I onda nas neko drža ruku. Ne, ništa se ne brinemo, znači. Gdje sam? Što sam? Što je ovo? Mama, hoću nazad. Ne. Ako kad se tek probudimo, hoćemo odmah nazad, zato što je ugodnije. Sad tek preuzimamo odgovornost za sebe. Sad sve se računa. Svaka riječ, svaka misao, svaki osjećaj, svako tvoje uvjerenje u glavi koje niko ne vidi, sve se računa. Sve ti dolazi kao reakcija onda. Puno veća odgovornost, trebamo biti puno svjesniji, puno budniji. I znate što, ako ćemo to stvarno raditi kako treba, mi nemamo vremena više za materijalni svijet. Za razmišljanje o tome ko mi je šta rekao i šta ona glupača o meni misli i zašto mi ona me sad eksploatira i zašto ovako vrijeme u Rijeci i dokle će više ovo. Nije nam, onda jednostavno nemamo vremena za to. To je samo pozadina koja je tu ovakva ili onakva, svejedno mi. I onda, kad nam materijalni svijet postane manje važan, duhovni rast i transformacija karaktera i odnosa sa Bogom nam postanu puno važniji, onda postanemo sretni, postanemo ovisni o Bogu, manje ovisni o materijalnom svijetu. Što smo manje ovisni o materijalnom svijetu, to se više slobodnije osjećamo. I onda ćete vidjeti, ljudi koji su kompletno neovisni o materijalnom svijetu, znate što rade? Isključivo za druge. Jer više ne moraju o sebi ovisiti. Ne moraju za sebe raditi. Uopće se ne brinu za sebe. Znači, odustaju od brige za sebe. Šta će biti sa mnom? Znam, večeras ću umrijeti. Tako spiritualista razmišlja. I to ako sam sretan. Ako nisam sretan, umrije se sve. Oda ja sad, pukne žilica u mozgu, istekne karma, stane srce, doviđenje. Ovi toko mlad, lijep. Nema tu.
Stoga ozbiljna osoba kaže, ovo mi je možda zadnji dan. A idem se ponašati kao da je. Kao da Bog postoji i ovo mi je zadnji dan života. Kako ću razmišljati? Što mi je važno? Ovaj semafor predugo traje. Još uvijek kopaju ovu cestu. Kako će skloniti ovu kantu za smeće? Vidim ovim grafiti. Kako me to gledaš? Što me tako gledaš? Nevjerojatno, dođe nam sramota o čemu smo mi vodili računa do sada. Sramota. Kakav smo živjeli, mi smo klošari, smećari, narkomani, kompletno, kakvu god poziciju imamo u životu. S obzirom na to što nam je bilo u umu, što nam je bilo važno, nismo bolji od te pozicije. Tako da, sva slava našem duhovnom učitelju koji nas bakljom znanja osvjetljava nam put, izvlači nas iz neznanja. Takvoj osobi treba odati svo svoje najponiznije poštovanje i slijediti takve ljude. Prije su ljudi u životu, čim bi našli nekoga koji im je superioran, išli ga slijediti, služiti i zvali ga my lord, moj gosparu, budi mi gospodar, jer je užasno biti sam, užasno je biti gospodar, jer je to teško. Probajte gospodariti svojim navikama, probali ste. Mi smo užasni gospodari. Mi ne znamo kontrolirati. I zato, Bože, molim te, kontroliraj me. Onda mi je najljepše. Kad mi pustimo dijete da se igra samo, sami se organizirate, djeca 2-3 godine. Kaos u roku 2 minute. Ali kad ih mi organiziramo lijepo, oni su najsretniji. I zvače nam, mama, aj ti. Koliko meni puta moj sin rekao, aj ti prvo, tata, aj ti napravi ovo s motorićom, sa autićem, aj ti baci mene u zrak, aj se s nama ti igra. I onda bi ja krenuo sa njih, tu dvoje, troje se igrati, onda bi oni preuzeli moje raspoloženje. Djeca mogu biti kompletno depresivna, ako odrasla osoba dođe i siđe na njihov nivo i podigne ga još malo. No, sa djecom treba sići na njihov nivo i onda odignit ga stepenicu gore. Jel mi možemo 10 stepenica dignuti ako treba, oni ne mogu niti jednu. Stoga kad mi dignemo stepenicu inteligencije, organizacije i igranja, oni će to onda nastaviti dalje. I onda će biti sretni. I uvijek će reći, moj sin je stalno govorio, tato mi je najbolji, tata je najbolji. I to nije sramota, to je divno. Nego da je jedan sam pa da izmišlja ko zna kakve igre i usamljenost, tjeskoba, očaj, agresija, nasilje, razbijanje. Naravno da će ono postati destruktivno. Tako i mi postajemo. Kad nemamo Boga, nemamo tu ljubav i ovisnost i predaju, normalno da ćemo biti nasilni prema sebi i drugim. Tako, tome može doći kraj i ništa nam, nema nikakve prepreke, Bog je spreman večeras. On je teški romantičar. Teški, samo ga pogledamo s ljubavlje, on pada odmah. Odmah, to. To sam čekao. On je za ljubav, on je izvor ljubavi, onda možete misliti. On će sve dati za to. Sve će napraviti, sve će polupaće lončiće cijelom svijetu. Stavit će na pauzu cijeli univerzum, samo da dobije našu ljubav. Jer je to toliko dobar osjećaj. Toliko dobar da je Bog jedino za to zainteresiran. I kad ga mi dobijemo, onda ćemo i misliti, ajme, što sam ja do sada radio, što sam ja, kog sam ja volio, šta sam ja, kako mi to nije bila ni ljubav, ni ništa, joj, užas. I onda dolazi se stvarno prave promjene. Eto, dragi ljudi, u slobodnoj Hrvatskoj, slobodna Dalmacija, slobodna od fašista, recimo, to bi mogli gledati. Dalmacija slobodna od fašista, za sad. Prividno, tako izgleda, nema ih na ulicama. Djelimična sloboda, uvjetovana sloboda, ali uvjetovana sloboda... Ona divna, krasna, slatka. U pjesmi ona sloboda... Aha, da. Kako divna. Je to pojavljamo slobode? Ona? Da, divna, slatka, krasna... Zato što... Znači se da je to ideal ili to nekada prirodna će još ideal? Gle, u materijalnom svijetu nije da nema slobode i nema uživanja i nema radosti. Ima svega to, to smo, ali kratko traje. A mi želimo da stalno traje. I onda je to problem. I onda sad materializam znači neka traje kratko dovoljno. Naravno, nije dovoljno. Ljudi se frustriraju, jel, kratko traje to. Niko ne želi da život prođe. Ali ono, tako da ima tog, znaš, šmeka, ona degustacija. Mi u ovom svijetu degustiramo Boga malo, znaš, ona, o te oči, ta kosa, to je sve od Krišne, jel?
Tako da, to je najgore. Kad ne bi ovdje bilo ničeg, meni ne bi tu boravili ni jedan dan, mi bi odmah se vratili nazad u duhovni svijet. Ali zato što ima ovdje šmeka, znaš, ima šećera malo. Ali ta sloboda kod Boga isto uvjetovana malo, što ne? Ne, zato što on nije uvjetovan. Nemate on s čim uvjetovati. Nije čak ni uvjetovana da ga obožavaš. Da, taj slobodni prostor. Da nas pusti. Ne, on nas ne mora, ne pušta on nas. Kad bi nas on pustio, to znači da nam je zabranio slobodu. A onda je pitanje zašto. Zašto bi meni Bog zabranio slobodu? Tako da, nikad on nama nije ništa uzeo, on nama uvijek daje. Kao prvo dao nam je vječni život, a onda nam je dao mogućnost da se odvojimo od njega, a onda nam je pustio da ga zaboravimo, dao nam je i to. I sad nam daje, u ovom momentu, daje nam mogućnost da mu se vratimo. Sad, u ovom momentu, vidiš, učitelj je tu, znanje je tu, daje ti, cijelo vrijeme daje. Zato je Bog ljubav, zato što je ljubav davanje. On daje, on ne očekuje ništa od tebe. Kako? Nikakvih uvjeta ne postavlja za povratak natrag. Samo tvoja želja. Znači, ako ne želiš, onda, to je poanta. Znači, lauliam se to zove. Lauliam je jarka, snažna želja. I ta snažna želja može biti, uglavnom se odnosi na Boga, na duhovno, ali može, znači neka prabu. Lauliam, jel se može koristiti u materijalnom svijetu? Recimo, imam jaku želju. Ne, to je druga, kao prema, je li tako? Zapravo, u materijalnom svijetu jaka želja se zove kama. Znači, želja za uživanjem u nečemu što nam neće donijeti zadovoljstvo je kama, odnosno požuda. Lauliam je želja, jaka želja, znači ne odustajem, želim Boga i ništa drugo, i toliko je snažno. Znači, ono kad imamo jaku želju, želimo srediti svom djetetu da ide na bolji fakultet i učinit ćemo sve da to i veze povući i ono, ne spavati preko noći i otići u Italiju i na kraj svijeta samo da to napravimo. Zato što imamo jaku želju da naše dijete bude sretno. E, sad, takve slične želje, materijalne koje mi imamo, da trebamo iskoristiti i reći, da, ja znam što znači imati jaku želju, ja znam što znači lauliam, odnosno snažna želja, motivacija. I sad bi to trebalo biti motivacija prema Bogu. Ja želim, iako ne znam kako je to biti povezan s tobom, dragi Bože, mi sad svi ovdje špekuliramo, volio bi. Evo, kažu da je to najbolje na svijetu, a mora biti ako si ti Bog. I onda ovako, gledaj, ja nemam, Krišna, ja nemam sad baš želju da se skroz povežem s tobom, toga onda bi već bio povezan, očito nemam toku želju. Ali imam želju da imam želju. Vidite, i to je opcija. Čak i opcija da ima želju, da ima želju, da ima želju. Vidite, volio bi barem da ima, joj kad bi bar ja imao želju za Bogom, sigurno bi bio sretniji, ali ja imam veću želju za krmenadlama i šniclima i seksom i novcima i tako. Ali ako znamo intelektualno da je Bog bolji, onda možemo reći, Bože, molim te, opameti me. Daj mi želju da imam želju. I onda će nas dati ovako društvo u kojem ćemo vidjeti po primjeru kako je to kad neko ima ljubav prema Bogu. I onda ćemo reći, evo, ja bi tako. I dok ne vidimo taj primjer, mi nemamo od čega, šta željeti. Moramo vidjeti taj primjer. Ok, pitanje? Ma na temu slobode, na primjer, ono što ste prije govorili, sloboda kad si baš u pravom smislu, da li ima povezanost i sloboda plus usamljenost? Kad je neko previše tako u toj svojoj slobodi, on se osjeća na kraju i malo usamljen. Misliš materijalna sloboda, kad govorimo o materijalnom svijetu? Ne, čak i dobro i u materijalnom, čak i... Jel duhovno uključuje Boga? Nema duhovnost bez da, Boga. Dobro, Bog je, to znači uvijek i Bog i ja. Da, znači nismo nikad u sami, posebno Bog koji je sve. Da. Kad smo s njim stvarno povezani, nama doslovno niko drugi da, ne treba. Da, opet si u nekom momentu osjećaš sam. Ovako reći vam, duhovni život, posebno to rastanje s Bogom, znači na početku rastanje, je osjećaj usamljenosti. I trebamo se zbog toga često družiti, inače će ta usamljenost nas potjerati iz duhovnog života. Ili će nam degradirati naš koncept duhovnog života i onda ćemo prakticirati nešto što nije stvarno duhovni život. Tako da, ali u tom smislu da niko ti ne može stvarno pomoći da te oslobodi tvoje požure. Ne mogu ja, znaš, zavući ruku negdje tebi i izvući sad slobodno od požure. Mogu je samo povećati. Ali to moraš ti samo napraviti. Tapkanje, suočavanje svojim traumama, opraštanje ljudima, tražiti oprost od drugih ljudi, naći mir u onome što je bilo, pravilno to razumjeti. U tome si sam. Ja ću vam reći, moje tapkanje, moje periode tapkanja ovog samozdravljenja su bili jedan od najusamljenijih doba mog života, ali se nisam osjećao loše, zato što imaš to raditi. Naprimjer, moraš odčepiti septičku jamu.
I svi su na odmoru, ti si sama doma. I sad će biti ono, cijelu noć ti dolje u kanalizaciji. Sama, nemaš ni sa kim to podijeliti. Ali znaš, ovaj će posao završiti, sad će ja ovo očistiti i imamo svi dobrobiti od toga. Neće ovo trajati za uvijek. Ako znamo da neće trajati za uvijek, onda nećemo ono množiti puta beskonačno. To je ono što napravimo kada pobjegnemo od nečega. Mi mislimo, ja ovo ne mogu izdržati, ovo će sad trajati tako do kraja života i stoga bye bye. Ali ništa ne traje vječno u materijalnom svijetu, ne samo da ne traje vječno, nego ne traje niti sljedeći tren. Već je izmijenjeno koliko god da je. Tako da, jes, to je usamljenost, ali nešto isto, recimo neka osoba voli biti sama i sama se šetaš parkom i super ti je. Neko te vidi, kaže, vidi jadna žena usamljena. Ti želiš biti usamljena, ali u stvari nisi usamljena. Nisi usamljena, nešto ti čini, ili dobre misli, ili dobar osjećaj, ili stvarno imaš diskusiju sa Bogom, meditiraš na Boga i dobivaš odgovore kroz srce i... Nema ljepšeg, ako možeš odlutati tisućama godina da uopće ne znaš da si u ovom svijetu, kad je to takav predivan svijet. Mislim, čak i materijalno, znate, kad se zaljubimo, pa ne, odlutamo, nema nas neko vrijeme. No? Sa Bogom možemo stvarno odlutati, to je ono što se traži. Jes, ljudi, odlutajte, to će biti najljepša pustolovina, najveća avantura od koje se nećemo nikad htjeti vratiti. Ali dok nismo na tom nivou, vraćat ćemo se, otićemo na 5 minuta u predivni bliz, blaženstvo i povezano s Bogom i onda brzo nazad. Je li navika takva? I onda kad imamo tako društvo ljudi koji su napredni, onda ćemo vidjeti kako oni mogu lijepo gurati na duge staze i da im je uvijek bolje i bolje i onda nas to ohrabri. Ništa nas ne može ohrabriti koliko napredak drugih ljudi. Naš napredak nas ohrabri 5 minuta i onda ga više nema. I onda nas obeshrabri. A gdje je sad? Gdje je ono uživanje? Gdje je ekstaza? Gdje je Bog? I onda kad je neko krenuo koji kaže, ema, to ti samo privremeno, evo vidiš, idemo vamo tamo, onda kao i svemu drugom. I kao i materijalnim stvarima. Ako želimo, recimo, mladu majku treba ohrabrivati, ona može početi plakati da je loša majka, da ne zna s djetetom. I ako nema neko kraj nje, to je najgore što može biti, da mlada žena koja je prvi put majka, da je kompletno sama. Teško je za zamisliti, ali moguće. Možda su je svi odbacili ili ne zna nikoga, ne usuđuje se nikog zvati. Ali doslovno, da ste totalno u stranoj zemlji, pokucajte susjedi na vrate i kažete mi ima malo dijete, mlada sam majka, hoćete mi doći malo pomoć. No. Dajte mi savjet, ohrabrite me. Ne znam ko bi odbio tako nešto. No. Tako i sa duhovnim životom, ako se osjećamo malo usamljeno u tome, znate šta, jedna rečenica od učitelja nas ohrabri za mjesece i mjesece. Samo da znamo da smo na pravom putu, to je tako veliko ohrabrenje. Uglavnom odustajemo kad nismo sigurni da smo na pravom putu, kad nismo sigurni da li mi to možemo izdržati, onda i nema ni smisla nastaviti dalje. Recimo, negdje smo na nekom putu i vozimo autom i u jednom momentu shvatimo da ne idemo pravim smjerom, a da ne znamo kamo idemo. A ne veze, idemo nastaviti dalje. Imamo osjećaj kao da još više i još više odlazimo u krivom smjeru i da ćemo samo onda puno imati za putovati nazad. Da nema ništa gore nego ići unazad. Kad smo odlučili ići unaprijed pa ići unazad da smo krenuli u krivom smjeru. Masu ljudi odustane kad shvati da su išli u krivom smjeru i da sad moraju od početka, neće. Ego prevelik, a sam ja 20 godina jogu prakticirao i mantrao i učitelja slijedio, krivo. Kako nekom reći da krivo slijedi već 20 godina, 15 godina, 3 godine? Teško je reći nekome ko 6 mjeseci, znamo nekome ne nazove neko od mojih klijenata, učenika da tako kažem, jel? Samo par mjeseci i onda dođe, joj, koma, ovo, kako što je, ja sad nemam pojma što se tebi događa. Propustio si toliko inspiracije i toliko svega, sad mi dolaziš ono totalno u komi. Ne može to tako. Ili ćeš slijediti, ili brate, budi sam. Ili to onda stvarno radi sam, nemoj eksploatirati učitelja. Tražit ću ga kad mi treba, kad ja mislim da mi treba. To je eksploatacija učitelja. Daću mu donaciju kad ja hoću, a ne kad njemu treba. To je eksploatacija učitelja. Učitelj je uvijek tu. Jel? On je uvijek tu i uvijek daje istinu. Ali ja ću njemu dati onda što meni, kad meni treba, kad meni, ono, ko trafika, trgovina. Kad mi treba, dođem, platim. Kad mi ne trebaš, i ne pitam se gdje je trafika i da li prodavačica zarađuje dovoljno. Je. To je eksploatacija. To je sebičnost. Iz toga moramo izaći. Nema više sam, drugim riječima. Ako hoćemo napredovati prema Bogu, kao što je Isus rekao, samo uz učitelja. Samo preko mene, rekao Isus, to znači samo preko učitelja. Drugim riječima, ne sam, to je to, neko mora biti to. Htjela sam reći da na tom putu, kada još na taj put, neki ljudi odlaze iz tog života.
pojavili se neki drugi. Neki novi, da. Jednostavno se čudiš, 20 godina neko poznaješ dobar. S ovakvim ste, da. I ti se počneš na bolje mijenjati i osoba te napusti. A da se tebe pitalo, nikad takvu tu osobu ne bi potjerala iz svog života, ali tako? Nikad. Da pače, ja još bi volila dijeliti to s tom osobom. Na kraju ispada osoba to ne želi dijeliti s tobom i ne želi da ti to uopće prakticiraš. Postaneš čudan. Postaneš čudan. Na kraju ispada da oni koji te kao fol žele dobro stvariti, ne žele dobro. A toga nisu svjesni. I onda moraju... Sami će oni, uglavnom sami odi. Neke od njih mi moramo ispratiti van. Da, ne su tako. Neke od njih ćemo na lijep način, čuj, sorry, naš, ja se mijenjam, nemoj mi zamjeriti, ja više ne idem u kafiće, ono. Ako hoćeš doći kod mene, super, možemo se družiti. Nakon nekog vremena, više ne možemo ne pričati s tom osobom o stvarima koje ona želi, i osoba sama ode. A nekim ljudima ćemo stvarno morati reći, čuj, ne želim se više družiti s tobom. Sorry. Imamo pravo na to. Ako osoba ne može prihvatiti na lijep način, onda kažemo na onaj način koji nije lijep. Kaže, istinu uvijek treba reći na najljepši mogući način. Ako ne možemo na najljepši mogući način, onda kažemo na onaj način na koji možemo, pa što bude. Ali istinu treba reći. Naravno, ne treba biti grub prema ljudima, nikako. Oni su bili dio našeg života i moramo biti jako zahvalni. I prema njima se odnosi, ne samo ako oni žele otići. Ili ako navaljuju na naš život, da im kažemo, čuj, ja te volim i sve, ali please, nemoj. Ne mogu ti ovo dati. Ne mogu ti toliko dati, ne mogu to biti za tebe više. Znam, ja se mijenjam. Ti se ne mijenjaš, ja se mijenjam. Ako je iko kriv, ja sam kriv. Imaš se pravo ljutiti na mene ako ne prihvaćaš ovo što ja radim. Razumijem te, ako želiš biti ljut na mene ili me ostaviti, shvaćam te. Ali, sorry, jel onda će ti ljudi misliti, aha, ti sad radiš nešto drugo i nećeš to promijeniti radi mene, a ja sam ti prijatelj već 20 godina. Ja sad tražim da popiješ sa mnom pivo, a ti to nećeš. Radi mene, nakon 20 godina prijatelj, što sam sve napravio za tebe, sad ti je teško popit pivo, a jučer si pila sa mnom pivo. Svaćaš, doživjet ćete kao izdajicu, da, kao lošu osobu. I na taj način će ti ljudi otpasti. I ti tu nemaš ništa napraviti. Mislim, možeš probati, ali ćeš vidjeti neki ljudi jednostavno beznadežno odu. I proglase te lošom osobom. U tom smislu, kao da si ih povrijedila u životu. I moraš nositi taj teret. Neki ljudi me ne vole sad zbog ovoga. A ja njih još uvijek volim. A oni mene ne vole. Krivo me doživljavaju. Ja. Nemoj se previše trujiti oko toga. Nekim ljudima zahvališ, jer shvatiš da je taj odnos bio te boljina. Da, i sad ti je drago da više nije to. Da. I ti tako više ne možeš živjeti. Da. Kao da progledaš, odjedno. Mm. I umjesto da kukaš radi gubitka, ti si odjednom zahvalan. Makar to značilo novci, imovina, vrlo često znači. Kad u jednom trenutku promisliš, užas, kako, mislim, ne možeš uopće shvatiti u jednom trenutku. Da ti nije bilo jasno da je taj odnos kompletno trgovina, da to nije pravo prijateljstvo, da to nije prava ljubav, da ti osoba ne želi stvarno dobro, da ne zna što je dobro za tebe i tako. I to, ali to su komponente buđenja, kao u onom filmu Matrix. Komponente buđenja su... vrlo neugodno. Znate, ono kad se probudimo iz neke noćne more, onda ono... Ste vidjeli kako nas gledaju ti ljudi koji se probude? Onako nas čudno gledaju. Kao, što ti ovdje radiš ispred mene? I zašto sam ja na ovom mjestu? Ništa nije onako kako sam ja do sada mislio u svojim snovima. Da je odnos se probudi, umjesto da je u Africi, on je u svom krevetu negdje u Hrvatskoj, a već je ono par sati bio u totalnoj iluziji da je negdje drugi već stvorio svoj život neki. I onda se odjednom probudi i vidi da ništa od onoga što smo mi zamišljali nije stvarno istina. Ko to preživi, ima blagoslov da nastavi sa duhovnim životom, da se poveže sa Bogom, sa duhovnim učiteljem i sa Bogom. Ako to ne može preživjeti, možda za ovaj život još nije vrijeme. Ali doće vrijeme. Treba imati vjeru da je to za svakoga. I isto tako prihvaćanje da neće svako odmah prihvatiti. Reci. Kad čovjek počne sumnjati u sebe, što je sumnja onda povezana, zašto uopće sumnja u sebe? Da li je to... Sumnja u sebe u duhovnom životu ili inače? Pa ono, počneš sumnja, primjer, bubnem. Čovjek napravi nešto dobro i sumnja u to. Sumnja u svoje korake. Koliko ono, ako hoćeš napredovat, toliko... Onda raste više ta sumnja. Sumnja je posljedica nedovoljnog znanja. Nema ništa drugo. Znači ne znam. Kad imamo tremu, kad sumnjamo u svoje mogućnosti, znači nismo dobro vježbali, nismo dovoljno vježbali. Ako vježbaš jako puno, na primjer, ja sad nemam sumnju da ću onu okuku tamo kod Ravne Gore bez problema zaokrenuti sa autom. Bilo koju.
okuku. Nemam ono straha, šta ako me iznenadi okuka, na autoputu ili tako nešto ako. Ne, znam što trebam raditi, nemam tu tremu. Iako me može iznenaditi, može Jelen skočiti, ja ne uspijem zaokrenuti, bom, ali sam spreman na to. Nesigurnost se liječi znanjem, a znanje dolazi od učitelja. Ne od tebe, ne od nas, nego od učitelja. I zato je to društvo rješava sve. Što ako imaš sumnje, to znači da se ne družiš dovoljno. To znači da samo dosta prakticiraš, ne postavljaš pitanje, ne javljaš se učitelju, ne šalješ raport. Niko nema pojma što se tebi događa. Znači, sama si u svom duhovnom životu. To znači da ne napreduješ. I zato i dolazi sumnja nakon nekog vremena, zato što zapravo duša daje signal ne idemo u pravom smjeru. I onda ona osjećaj neugodan, kojeg ne znamo stvarno objasniti, ali kao neugodan, nesiguran, sumnja, odustajanje. To je onda prirodno. Ako ne zaljevamo biljku kako treba, vip, uvene. Tako da trebamo imati učitelje, društvo. Ok, ljudi, hvala vam puno. Vidimo se opet u četvrtak, u subotu i u četvrtak. 15. Hvala vam puno. Namaste.